Lešnik torta sastojci kore, 15 komada belanca, 15 kašika šećera, 15 kašika mlevenog lešnika, 100 gerendane čokolade, 3 kašike prezle fil, 300 g šećera, 250 g putera, 500 ml mleka, 1 kesica karamel pudinga, 200 g mlevenih flešnika, fil 2. Jedan le mleka, 15 komada žumanca, 1 kesica pudinga, vanila, 3 kašike brašna, 200 g šećera, 250 g putera, priprema izmutiti pet belanca sa pet kašika šećera. Dodati pet kašika mlevenih flešnika i jednu kašiku prezle. Staviti koru da se peče oko 15 minuta na 180 stepeni. Napraviti još jednu koru na isti način, a onu treću također isto napraviti samo u treću koru staviti 100 rendane čokolade. Prvi fil, u šerpu sipati šećer i karamelizovati ga na tihoj vatri. Kada se šećer istopi i dobije brown boju sipati mleko, dodati puter. Mešati dok se sve lepo ne istopi i sjedini. Treba će oko 30 minuta. Kada se šećer istopio, ukuvati puding od karamele. Skloniti sa ringle pa umešati mleveni lešnik. Ostaviti fil sa strane da se dobro ohladi. Drugi fil, staviti mleko na ringlu da se kuva. Posebno izmutiti žumanca sa šećerom da pobeli. Dodati jednu kesicu pudinga i brašno. Sve lepo izmutiti pa ukuvati u mleko. Ostaviti fil da se ohladi kada se filo ohladi sjediniti ga sa omekšalim puterom. Filovati kore, prvo namazati drugi fil žuti fil, pa preko njega namazati prvi fil karamel fil. Ponavljati postupak na sve tri kore. Onu koru sa rendanom čokoladom staviti u sredini. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.